Prije nekoliko dana ušli smo u izbornu godinu. Datum izbora još nemamo, ali prema aktivnostima pojedinih stranaka može se zaključiti kako se naša politička elita tek počinje zagrijavati. Danas u Vukovaru, jučer u Šibeniku. Na prvi pogled reklo bi se kako je zavladajuća kampanja itekako počela. Imate kakvu kacigu za mene? Ono što je nedostalo premijerki imao je šef oporbe, ali oboje su zasad bez odgovora za birača. Džimi s dobi strane čekaju taj datum izbora, znaju da će biti nekad za daleko. Tako daleko, a tako blizu. Može bi se u kampanju i žešće krenulo kada bi se znalo što donosi lipanj. Ipak i čekanje može biti dvosjetni mač. Jer imamo ogroman broj neodlučnih. U kampanji neodlučni prilaze onome koji ih povede. Jedni i drugi, jedni i drugi pokazuju jedan nedostatak razumijevanja za ono što traže građani. Građani traže vodstvo u ovom trenutku, liderstvo. Nedostaje to da jedan veliki dio građana smatra da sadašnje stranke i sadašnji sastav Sabora ne održava sav spektar mišljenja i interesa u Hrvatskoj. Zato ne čudi što se veći broj birača ne zna komu dati glas. Ako ih ne povede HDZ ili SDP, povešće ih neko treći. Vrlo jednostavno. Zrelo je tržište za neko novo lice. Ipak ni ona stara neće čekati prekrženih ruku. Možda bi i krenuli kada stvarnost ne bi bila tako teška. Građani žele bolji život, ali do njega trnovit je put i to će netko morati reći. Oni znaju da sada krenu sa formalnom kampanjom i da sad zapravo krenu izbori, da bi se oni morali suočiti s time da bi jako loše to odjeknulo u javnosti, pogotovo među ovoj javnosti koja je bliska prosvjednicima ili sudjeluje u prosvjedima. I vladajućima su vezane ruke. Za loše vijesti više jednostavno nema mjesta, pa im preostaje obilazak terena, doduše u strogo kontroliranim uvjetima. Tjedan kamen temeljaca, to ne funkcionira više u kampanji. Gledateljka gleda to na televiziji, pita što je za mene, ja sam na burzi, tko će mene sutra zaposliti? Pitanja mnogo, odgovora malo, a vrijeme curi. Pred političarima je težak zadatak vraćanja povjerenja. Na to upućuje istraživanje Ministarstva pravosuđa i Pravnog fakulteta o percepciji korupcije. Osim njima, građani sve manje vjeruju i crkvi. U kojoj to crkvi zvoni zvono? Ako je suditi prema istraživanju Pravnog fakulteta, trebalo bi u svakoj. Prije samo 5 godina crkva je